Slači, ciklisti. Hoćemo pričekati, čekamo još Klaru, ili? Letičari. Jesu drugi se. Dobro. Prste i moje osobno ime, sve vas srdečno pozdravljam i drago mi je da se po prvi puta smo se okupili u jednoj ovakvoj zajedničkoj dodjeli. Prije svega želim iskrenu dobrodošlicu našim mladim sportašima koji svojim uspješnim nastupima promoviraju grad Makarsku kao grad sporta i grad velikih sportskih talenata. Pozdravljam i predstavnike klubova koji svojim predanim radom i podrškom sukreiraju uspjeh naših sportaša, a ne smijemo zaboraviti ni njihove roditelje, njihovu podršku i odricanje. Može jedan pljesak samo za... Sada će vam se s par riječi obratiti gradonačelnik grada Makarske i također mogu pozdraviti i gospodin Ante Bilić, predsjednik zajednice sportskih udruga grada Makarske i Stjepan Zeljić, predsjednik upravnog vijeća gradskog sportskog centra i savjetnik u projektima iz područja sporta grada Makarske. Hvala Sandra, ja vas sve srdačno pozdravljam i ja mislim da je ovo dokaz da je zaista Makarska grad sporta. Vi ste mi jedan put, ja mislim na početku mandata, poslali jedan rad znanstveni u kojem je dokazano da dječaci u Makarskoj su najviši u svijetu, dakle do određene godine. Bilo je jedno antropološko istraživanje u kojem je dokazano da zapravo dječaci koji dolaze sa područja Makarske rivijere su najviši u svijetu, dakle viši su od, bili su to mjerenje, ja mislim, Hercegovina, Crna Gora, Nizozemska, cijela Europa zapravo, međunarodno istraživanje gdje je zapravo dokazano kako su dječaci upravo ovdje. Djevojčice su također dosta visoke, ali dječaci su zaista izuzetno visoki. Evo. I to je na neki način dokaz da su preduvjeti koji mi ovdje imamo za razvoj sporta baš na neki način komparativna prednost na svim ostalima. Osim toga, ja bi tu istakao i ono što stalno kad god je u pitanju sport ističem, a to je da Makarska ima možda najbolje uvjete u svijetu za trening, primjerice, bilo koji sport. Makarska je na vas evo danas ponosna. Danas dodjeljujemo nagrade individualnim sportašima, također ćemo dodjeljivati uskoro i za momčadske sportove, ali uspjehe koje vi postižete na neki način mene kao gradonačelnika čine iznimno ponosnim i daju mi motivaciju, daju meni motivaciju za rad, jer zaista ja znam koliko stoji iza vaših uspjeha, koliko je potrebno odreći se, koliko je potrebno odricanja, koliko familija stoji iza vas, jer u ovako maloj sredini postići takve profesionalne uspjehe je zaista velika stvar. S obzirom da grad na neki način nema tako snažnu financijsku potporu da vas potiče, tim više vaši uspjesi zaista počivaju na vašim familijama i na vama da se dokažete i tu vam skidam kapu. Evo, ja neću više duljiti da ne zauzimam previše vremena, jer ste ipak vi zvijezde ovog današnjeg prijema. Sandra. Evo, može samo, hoćete pozdraviti? Možemo, ja samo pozdravljam ispred sve zajednice. Prisutne ispred zajednice sportova grada Makarske i drago mi je da u ovakvome okruženju proslavimo vaše uspjehe. Ovo je puno bolji po meni, kako je Sandra rekla, model nego što je bio do sad. Nekome treba bicikla, nekome treba balon, nekome treba ovo, nekome treba... Ja mislim da je ovako bolje i svečanije i dižemo sport na jedan malo veći nivo. Toliko. Ja cijenim svakoga od vas koji je tu, jer vidim i u biti iz novina, iz medija, što se može pročitati koliko je tu u biti odricanja i svega toga da bi došli do tih nekih rezultata. Isto tako kao sportaš znam šta znači svaki dan provoditi na terenu. Isto tako tu je dosta i mladih koji usto moraju, znači, i studirati, učiti, a ostvarivati takve rezultate uz sve to je jako, jako veliko odricanje, tako da čestitam svima. Hvala.
Evo kako su rekli predstavnik, gradonačelnik, predstavnik zajednice sportskih udruga i gospodin Stjepan Zelić, danas smo ovdje svi zajedno da dodijelimo klubovima nagrade temeljem njihovih izvrsnih rezultata i njihovih članova i tako ćemo to raditi i u buduće. Nagrade najboljima za prethodnu godinu dodjeljivat će se na zajedničkim prijemima sportaša ovako ovdje u gradskoj vijećnici. Današnje nagrade dodjeljujemo temeljem odluke koje je donijela zajednica sportskih udruga za nagrade za izvrsne sportske rezultate u 2022. godini, a u pripremi je i pravilnik koji će uspješnim sportašima olakšati vrednovanje njihovih uspjeha i temeljem kojeg će se nagrade dodjeljivati za 2023. godinu i nadalje. Uz nagrade svi sportaši će dobiti i priznanje grada Makarske. Evo, sada temeljem navedenih kategorija, sada će se uslijediti i podjela nagrada klubovima, a napominjem da će dodjela nagrada ragbi klubu Makarska i malonogometnom klubu Novo vrijeme naknadno biti obavljena. Pa stoga možemo početi. Evo, pozivam stoga gospodina Tona Vujčića i predsjednika šahovskog kluba Makarska da im se dodijeli nagrada, tako je, 200 eura za svoje prvo mjesto na 19. svjetskom prvenstvu u šahu za gluhe, Varšava, Poljska. Evo i Klara nam je stigla u pravi tren. Imate svoj jedan put potrošiti. Pozivam Klaru Andrijašević, Atletski klub Sveti Marko, predstavnika. Trenera Stjepana. Ona ostvaruje pravo na novčanu nagradu u iznosu od 1500 eura za osvojeno prvo mjesto na nacionalnom prvenstvu za seniore u disciplini trčanja na 1500 metara. Još jednom čestitke. Ivan Okmažić i biciklistički klub Makarska. Ostvario je pravo na novčanu nagradu u iznosu od 300 eura za osvojeno prvo mjesto u kategoriji juniora na nacionalnom prvenstvu u cross country. Nažalost, on nijedno radilo i za nas u Zagrebu je ima. Ivane Dojdu, evo, njegov trener i to. Znači, ostvario je pravno novčanu nagradu u iznosu 300 eura za osvojeno prvo mjesto na nacionalnom prvenstvu za juniore u veslanju u kategoriji samac. Niste tu naveli da je četvrti u Europi i šesti u svijetu bio. Ovo su podaci koje je... To je možda nije... Je li to za ovu godinu? Za prošlu godinu. Ovo su podaci od zajednice koji imaju u svojoj evidenciji, tako da... To tvoje. Nažalost, šta je cijena nas malih klubova, primjer Ivan Talaja, on je sad prva godina juniora i bio je na svjetskom prvenstvu šesti u svijetu i četvrti u Europi. I nažalost, išao je sad u Zagreb, mislim nažalost, dobro je za njen, ali za nas je to malo hendikep. Oni će pokupiti maso u Zagrebu jer još ima jednu godinu da vesla za juniore. Tako da, to je cijena koju mi plaćamo manji klubovi. Recimo, veslački klub Bjelkovo u novijom povijesti ima 5-6 vrhunskih veslača, kad dođe vrijeme za studiranje, odu u Zagreb. Recimo, Vito Čabar, on je bio u reprezentaciji 4 godine. Toni Urlić, on je najbolji trener u Zagrebu, isto naš veslač. Ivan, kako se zove? Pokaš? Ne.
Dobro, nema veze, Ivan. Luka bude mali. Luka bude, ovi Šarić, Ivan Šarić, to je u Jelu pisao fakultet, sve to. To su sve naši vrhunski veslači koji poslije srednje škole napuste klub i drugi se s njima hvali, a mi ih odgojimo. To je to. Nismo rasa nogometaša. Niste jedini, to je općenito tako problem, ovdje makar što većina tih mladih kasnije odgojimo, da niste jedini. Žao mi je što ovo nije navedeno ovdje, da mislim četvrti u svijetu, to nije u Europi i šesti u svijetu. Ovo je prema prošlu godinu. Ali najbolje rezultate tek slijede sada. Tek slijede, ali mlado Zagreb će pokupiti. Ali ovo nije pod klubom Makarska, nego ti rezultati su pod Zagreb. Ne, ovo je pod Makarskom. Ovo je pod Makarskom. To dalje će biti seniorskoj kategoriji, Lorena Gazilj i Kristina Ravlić. Ma baš je. Stijeno ću ja napomenuti ovaj koji gospodin. Nešto nešto, ajde. Lorena je druga na svijetu, juniorska. Vice prvakinja svijeta u juniorkama prošle godine i po juniorka je seniorska prvakinja Hrvatska. Bravo. A ono je nešto da bih pričao, Kristinu Ravlić svi znate već ima od šeste godine njezne. O njeznim rezultatima nećemo ni govoriti. To je super da ovakvi, da se komunikacija ovakva počela odvijati. Zato i dobro da se napravi taj pravilnik kojim će se klasificirati uspjesi i na taj način će svak dobiti ono što zaslužuje. Da, ali sam da i ne treba, realno, sad ti država gleda zakon o sportu, kategorizira je sportaši, da imaju od prvog stipendije. Da, to je druga kategorija. Znači, i kickboksing je olimpijski sport, već ima 3 godine. Tu je gradonačelnik i kad je bila ova konstituirajuća sjednica, kad sam ja izabran za predsjednika, meni je u oko upala samo jedna stvar koja nije baš dobra i koja nije baš sportska. Znači, tamo kad smo došli, ja bih htio to u ovome mandatu promijeniti, a ja mislim da se vi složi sa mnom. Tamo je bilo više povika na druge, kako on. Znači, sport mora funkcionirati zajedno u gradu. Zato i postoji zajednica sportova. Ako ćemo biti sve individualni, ako ćemo vamo, ako ćemo tamo, to nema nikakvog smisla. Na primjer.